Poštovani gledatelji, dobrodošli u zadnje ovo tjedno izdanje emisije Zoom Zagreb. Pogledajte što smo vam za danas pripremili. Građanski nogometni klub Dinamo 11. je put zaredom prvak Hrvatske. Ove godine kruna je dvostruka jer osvojen je i kup. Sigurno se u Zagrebu piše velikim slovima. Svi ste pozvani na 6. zagrebačku biciklijadu. Krajnji cilj Prepuštovec. Prije svega vijesti. Jubilarni 20. dani dječjih vrtića bliže se svom vrhuncu. Završavaju naime na Bundeku ove nedjelje od 10 do 13 sati druženjem djece, roditelja i odgojitelja kroz razne igre i aktivnosti. Tim povodom danas je mališane, njihove tete i ravnatelje vrtića u palači Dverce tradicionalno primio gradonačelnik Bandić. Po dobrom starom običaju bila je to prilika da ga pitaju sve što ih zanima o njegovom poslu, uređenju vrtića ili grada koje priželjkuju. Možete li popraviti žičaru i kad ćete napraviti novi park na Sigečici? Radit ćemo, park na Sigečici ćemo napraviti do jeseni, a žičaru novu ćemo krenuti od dolja rekonstrukcijom pruge negdje konce 9. početkom 10. mjeseca. Znači projekt žičare kreće negdje za 4 do 5 mjeseci. Koliko u Zagrebu ima posla? Koliko ima? Puno, puno ima posla. Mogu vam pomoći? Reci. Kako ne, možete doći? Aha. Onda sutra u 7 sati. Može. Može, dogovoreno. Evo. Doći. Više od 2 milijuna Hrvata ima prekomjernu tjelesnu težinu, upozorava Nastavni zavod za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar povodom Europskog dana debljine. Pretilost uzrokuje dijabetes tipa 2, hipertenziju, sklonost depresiji i brojne druge tegobe kod sve većeg broja Hrvata. Sutra će stoga od 10 do 14 sati na Trgu Francuske Republike u svrhu prevencije građani moći izmjeriti razinu šećera u krvi, tlak, kolesterol i sl. Sve pod budnim okom liječnika, psihologa i nutricionista. Važno je promijeniti svijest, jer mi se uvijek pričamo toliko treba jesti, ovo jedite, ono jedite, krećite se, ali sve to počinje zapravo iz naše glave, da tako kažem. A recimo mi kao društvo smo skloni sve vezati uz hranu. Slavlja, tugu, radost, moć pokazujemo kroz hranu. Zapravo smo hranu pretvorili u neki kult, a ona je vrlo jednostavna. Trebamo prestati jesti kad smo siti, trebamo jesti kad smo gladni. Zoološki vrt pridružuje se sutrašnjem obilježavanju Međunarodnog dana biološke raznolikosti. Ove godine poseban fokus bit će stavljen na zagrebačke leptire, pa će tako cijelu subotu posjetitelji imati priliku sudjelovati u brojnim radionicama, igrama, ali i edukativnim kucima na temu biološke raznolikosti. Akcija Hod za život, istoimene građanske inicijative koja šetnjom od glavnog kolodvora do Trga Bana Jelačića želi upozoriti na život od začeća do smrti, sutra će od 11 do 12 sati prekinuti tramvajski promet u centru grada, a u istom će razdoblju policija povremeno zaustavljati i onaj cestovni, zbog čega su mogući i povremeni zastoji. Stoga, ukoliko sutra morate put centra, prethodno provjerite trase tramvajskih linija te alternativne pravce prometovanja. Vrijeme sutra bit će pretežno sunčano i razmjerno toplo. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 10 do 12, a najviša dnevna od 22 do 24 stupnjeva Celzijevih. Jedanaesti put za redom Dinamo je prvak Hrvatske, a ovogodišnji naslov obasjan je i Rabuzinovim suncem. Pogledajmo prilog. Građanski nogometni klub Dinamo nastavlja svoju premoć u Hrvatskoj nogometnoj ligi. 11. put za redom postali su prvaci Hrvatske, pobjedivši u zadnjem kolu Lokomotivu s čak 4-0.
i ostavivši svog najvećeg rivala Hajduk da mu s 24 bodova manje gleda u leđa. Gol razlika im je čak plus 48. Uz ove brojke treba još pridodati i 27 pobjeda te samo 3 izgubljene utakmice. Ovogodišnji je naslov obasjan i Rabuzinovim suncem, pa je uspješna ligaška priča zaokružena dvostrukom krunom. Ovakvi rezultati Dinamo svrstavaju u sam svjetski vrh, jer teško je naći neki klub koji 11 godina zaredom osvaja nacionalno prvenstvo, što dosta govori o Dinamu, ali vjerojatno i o samoj ligi. Unatoč rezultatima ni ove godine velikog veselja s tribina nije bilo, zbog već dobro poznatog navijačkog deficita nezadovoljnih vodstvom kluba, a što zbog kiše koja je zalila posljednju maksimirsku tekmu. No dvostruka kruna je tu, a njena je snaga tim veća jer ova je osvojena u prilično otežanim uvjetima i prvi put bez Zdravka Mamića kao izvršnog predsjednika. Pravosudni problemi braće Mamića značajno su obilježili ovu sezonu, pa je i sam trener Zoran rekao kako je ova sezona bila jako teška zbog puno stvari. Kakvi god ih problemi snašli, Mamići nisu izgubili njuh za dobar nogometni biznis, pa i dalje uspješno trguju igračima na svjetskom tržištu, što pak mnoge u hrvatskom nogometu ostavlja u čudu. No i takve uspješne transfer priče dugoročno gledano očito nisu dovoljne za stabilnu financijsku sliku kluba, čemu svjedoči i nastavak privatizacije. U privatizaciju se ide prodajom dionica i to u 4 kruga. Zakon propisuje da se poziv prvo upućuje lokalnoj samoupravi, dakle gradu Zagrebu. U drugom krugu pravo kupnje imaju članovi kluba, računa se njih oko 6000, a svima bi bio ponuđen jednak broj dionica. Treći krug kreće ukoliko ostane neprodanih dionica iz drugog kruga, također za članove kluba, dok bi u četvrtom krugu dionice mogli kupiti građani, ali i eventualni investitori. Kako će privatizacija proteći, tek će se vidjeti, no pokazuje se da, na primjer, Hajdukova metoda navijačkog vođenja kluba i nije baš najsretnije rješenje. Osim privatizacije, pred Dinamom je i novo iskušenje zvano Europska liga prvaka, u kojoj nikako da se ozbiljnije skrase. No, prije svega, Dinamove prvotimce, njih šestoricu, čekaju sada pripreme za nadolazeće Europsko nogometno prvenstvo u Francuskoj, koje počinje današnjim okupljanjem reprezentativaca u Zagrebu. Sa mnom su danas u studiju kolega Ante Breko, voditelj i urednik emisije Sport nedjeljom, i gospodin Tomislav Svetina, direktor GNK Dinamo. Dobrodošli u emisiju. Hvala lijepo. Kolega Breko, kad ste mi vi gost, ja znam da se ja mogu opustiti u sportskim temama. Neka ti možeš slobodno iz studija pusti meni direktora Dinamo. Evo, Dinamo 11. put za redom osvojio naslov prvaka Hrvatske, a 14. put kup Hrvatske. Ovakvi rezultati zasigurno ga svrstavaju sam svjetski vrh. Je li tako, gospodine Svetina? Tako je, s tim da ću na početku od vas ispraviti. 11. put za redom, 18. put u Hrvatskoj. Aha, da. U redu. Naravno da smo pri samom svjetskom i evropskom vrhu i mi smo silno ponosni na to. Silno smo ponosni na dvostruku krunu koju smo osvojili. Ponosni smo na našu nogometnu školu koja je jučer igrala 3 finala kupa. 2 smo osvojili, 1 nismo osvojili. Interesantno, nisu ga osvojili juniori koji su po svemu sudeći trebali igrati Final Four Lige prvaka. Eto, dogodi se jedan dan gdje vas iznenade i ne osvojite kup. I zato je nogomet interesantan, zato je nogomet ovako popularan, a ja sam siguran da ćemo mi biti još i bolje. Uh-huh. Kolega Breko, što kažete na dvostruku krunu? Pa dvostruka kruna Dinama uspjeh. Zašto uspjeh? Zato što definitivno nije lagano biti prvak, nije lagano osvojiti kup. Dinamo je ove godine igrao puno značajniju kvalitetnu ulogu u Europi. Prema tome, stvari koje su se događale oko kluba, nemojmo zaboraviti i probleme koje ima izvršni predsjednik Dinama. Prema tome, u takvim uvjetima treba skinuti kapu prije svega onim ljudima koji su ostali u klubu. Kad kažem ostali u klubu, dakle odrađivali one poslove koje je Zdravko definitivno nosio puno stvari na leđima, prije svega direktoru i kompletnom menadžmentu kluba. I na neki način Rijeci koja ove godine bila blizu, mislim da je mogla biti još bliže, da je imala malo hrabrijeg trenera. Kek radi dobre stvari, ali Kek se pokazao u datim trenucima ipak da nije bio hrabar. I u toj konstelaciji snaga apsolutno Dinamu treba čestitati, jer
treba biti prvak i u ulici svojoj, definitivno. A Hrvatsko prvenstvo ove godine pokazalo se samo da je malo bolja ta slika, ta kulisa iza sjajne utakmice smo vidjeli i svakako puno bolje nego prijašnjih godina. Mm-hmm. No, gospodine Svetina, kolega Breko je baš spomenuo i pravosudne probleme s kojima se uprava Dinama ove godine susretala. Je li zbog toga bilo puno teže doći do naslova ili je to igračima bio čak i neki vjetar u leđa? Ne, možemo reći samo da je bilo puno draže osvojiti. Mm-hmm. Ovo što je Breko rekao, nije jednostavno biti u kontinuitetu najbolji. Znači, uvijek se kaže, izreka je, puno je teže braniti nego osvojiti. Mi smo 10 puta dokazali da možemo obraniti, što nije nimalo lako. Pogotovo što, evo, mi smo zadovoljni i sretni što je u Rijeci smo dobili jednog zaista dostojnog konkurenta. Voljeli bi da još više klubova, pogotovo najveći naš nogometni rival Hajduk, dođu u situaciju da se zaista radi o ozbiljnim derbijima. Mislim da bi to bitno utjecalo, ovo što je rekao, na cjelokupnu sliku i okruženje u hrvatskom nogometu, no mi vodimo svoje brige i mi vodimo svoju politiku koja je usmjerena i pokazala se i ove godine da Dinamo ne čini pojedinac. Dinamo je jedan jak i snažan kolektiv koji je izuzetno dobro organiziran i koji unatoč svim ovim problemima, da se mi razumijemo, nisu problemi, ove godine su probleme eskalirali. Ali ako ćemo biti zaista objektivni, onda možemo reći da, evo, ja sam u klubu 4 godine, da nije bilo gotovo dana da nismo imali određenih problema, prozivanja i izuzetno velikih političkih pritisaka. Dakle, ja svjedočim u 4 godine o tome kako je to raditi u Dinamu, a naravno da je ova godina zadnja zaista eskalirala u najgore mogućem smislu i upravo zbog toga ova dupla kruna i ova rad sa školom je na neki način puno draže nego što smo osvojili možda trofeje prije. Svi ti problemi jesu li oslabili ili ojačali klub? Ja vas uvjeravam da je samo da je klub još jači. Znači, ovo su bila velika iskušenja i kad čovjek i kad ljudi koji su prošli to sve skupa, a mi koji smo bili tamo ovu godinu znamo kroz šta smo prošli, kad to sve skupa prođemo i kad ostanemo zajedno složni i jaki, onda možemo samo svjedočiti o tome da smo još jači nego što smo bili prije godinu dana. Ako uspoređujemo Dinamo malo s nekim europskim klubovima, postoji li još neki klub koji je toliko puta za redom uzastopno osvajao naslov? Ali ja bih ako mogu reći, dakle, nije problem osvajati. Znate, mi imamo jednu situaciju koja ne postoji u Europi. Znači, mi imamo situaciju gdje mi svake godine proizvedemo igrače. Mi svake godine proizvodimo igrače za hrvatsku reprezentaciju koju se nadam da će ove godine igrati značajnu ulogu na europskom prvenstvu. Apsolutno. I s druge strane, osvajamo. Ja bih htio reći jednu stvar. Dakle, mi cijelo vrijeme pričamo i čuo sam u vašem prilogu da se ustalimo u Ligi prvaka. Mi smo u tom velikom društvu nogometni liliputanac. Ako pričamo o budžetu, dakle, mi smo ove godine igrali u grupnoj fazi sa klubom koji ima 500 miliona eura budžet, 450 miliona eura budžet i 120 miliona. Dakle, mi smo sa nekih 20-25 miliona zaista nogometni liliputanac u tom društvu. A jedan podatak koji možda slabo se komunicira. U 2006. godine Hrvatska je bila po rankingu 26. zemlja unutar UEFA. Ove godine smo 17. Znači, u tih 10 godina vas pitam ko je vukao. Vukao je Dinamo svojim europskim rezultatima. Naravno, kad se dođe u grupnu fazu, kad igrate protiv predstavnika koji dolazi iz bogatih europskih zemalja, onda to nije jednostavno. Da smo imali nekih loših utakmica u Europi, jesmo. Da možemo bolje, možemo. Mm-hmm. Ali mislim da se prečesto ističe taj problem Europa. Vjerujte, niko sretni od nas da mi dođemo u situaciju da prezimimo u Europi, da odigramo jednu utakmicu u proljeće, ali evo, ja se nadam da će doći taj trenutak. Kako bih rekao? Ma, nisam htio prekidati direktora, ali naravno da u svemu tome mi možemo sad pričati 10 superlativa i 10 najvažnijih stvari koje je Dinamo napravio u ovoj godini ili u proteklim godinama ili dok je osvajao titule. Ali ima tu pogrešaka, ima tu možda i nesnalaženja u nekim situacijama. Ali najveća stvar, oni koji baštine sport, koji baštine nogomet, koji su dio da li kroz kinezološki fakultet, da li kroz odgojno bilo koji društveni taj sustav, koji stvara, Dinamo stvara generacije. To je ono što možemo se mi ne slagati, ja i direktor Svetina, možemo mi ne piti kave, možemo se okrenuti glave kad se ne vidimo, ali jednu stvar vam moramo skinuti kapu. Svake godine oni proizvode u Dinamu, a ja dolazim iz Dalmacije i zaista skidam kapu ljudima ovdje u Zagrebu, kako oni, odnosno u Dinamu, kako oni stvaraju igrače iz godine u godinu.
Dakle, pustimo na stranu. Lijepo je osvojiti titulu i slikat se. Lijepo je igrati Ligu prvaka, obući onaj najljepši sako i košulju iz ormara kad ti dođe UEFA. Ali trebaš ti odgojiti, prepoznat, odgojiti, usmjeriti jednog Brekala koji ima 17 godina i transferira ga za 10 miliona. Nemojmo zaboraviti jednu stvar. Nije to lagano transferirati. Hajduk je svoga kapetana poklonio u strani klub. Poklonio ga. Evo, samo ga uzmite da više čovjek bude nezadovoljan, da se makne. Dakle, spominjemo te stvari koje su vrlo bitne. To je fundus naše reprezentacije koja iz godine u godinu, dok god nam reprezentacija je top klasa i na svim velikim europskim natjecanjima, naravno da ima težinu Dinamo nastup u Europi, ali bez reprezentacije sve ovo ostalo na neki način ipak je onako juha bez nekvalitetne previše soli u njoj. I tu treba skinuti kapu cijeloj stručnom stožeru kad govorimo o omladinskoj školi koja je počela sa Romeom Jozakom raditi čudne dobre stvari. Evo, do dana današnjega oni u klubu rade tu stvar koja definitivno je tu treba skinuti kapu i naglasiti. Pa evo, pričali smo o braći Mamići i pravosudnim problemima, ali unatoč tome oni se nisu izgubili taj njuh za dobar biznis, za prodaju igrača na svjetskim tržištima, no izgleda čak ni to nije bilo dovoljno za financijsku stabilnost kluba, pa se nastavlja sa procesom privatizacije. U kojoj je to sad fazi? Pa dakle, što se tiče samog Brekala i prodaje Brekala, tu bih htio malo ovoga, na neki način neke stvari pojasniti. Mi smo kao klub napravili apsolutno sve da igrače zadržimo. Znači, ono što smo razgovarali i pregovarali sa njim, s njegovim zastupnicima, sa ocem, zaista klub je učinio sve. I tu odgovorno tvrdim da mi ništa više nismo mogli, da je odluka o odlasku malog Josipa Brekle isključivo njegovih ovoga, skrbnika, roditelja i zastupnika. I meni je, zaista bi volio da ostvari karijeru i da danas sutra pokuca i na vrata prve reprezentacije i da bude nositelj te reprezentacije. No ono što bi istaknuo to je da postoji drugi put. Postoji put koji je na neki način dokazan, a to je par godina stasanja u Dinamu, u Hrvatskoj nogometnoj ligi, osjetiti Hrvatsku nogometnu ligu, preboliti dječje bolesti koje svako mora preboliti, puno ih lakše preboliti, rekao bi, i onda doći kao gotov igrač danas sutra za prodaju. To su prošli i Modrić, to je prošao Eduardo, to je prošao i Čorluka, to je prošao Vida, to je prošao Mandžukić. Dakle, pričamo o igračima koji igraju u najvećim klubovima i koji su u konačnici zaradili velike novce. Je li jedini motiv da se tu ne lažemo bio odlazak samo zbog novaca? Nije. Sam Josip Brekalo, ja na neki način imam i informaciju možda sličnu ljudima iz kluba, ali sigurno zadnja 4 mjeseca se dobro znalo. U glavi je on prelomio davo da će on otići iz kluba. Dakle, to klub ne može napraviti ništa. Zašto? Zato što ima sve zakonske parametre da on može sada odraditi Dinamo, ali kad postane punoljetan... Znači, to je pravilo FIFA. To je pravilo bogatih. Vi sa 16 godina možete potpisati ugovor sa igračem, sa djetetom de facto, najduže 3 godine. Mi smo potpisali, njemu je ugovor isticao 2017. godine i on u 12. mjesecu može potpisati i nama bi pripala naknada za razvoj iznosu 220.000 eura. Dakle, to je posao koji je jako, jako dobar za klub, ali ponavljam, mi nismo to željeli. Znači, kao klub, nama je zaista orijentacija, mi smo u konačnici završili veliki broj igrača iz te generacije 98. Potpisali su, mi smo silno veselimo tome, jer mislim da ćete tek vidjeti koja snaga i koja moć ovoga, tih igrača kad dođu na veliku scenu. Pa u konačnici, evo, zadnja utakmica protiv Lokomotive pokazala je da cijela ta vezna linija koja je završila utakmicu plus naš stoper pa i Sosa koji je bio tu u kadru. Dakle, to su sve dečki od 17-18 godina i to je budućnost ne naš Dinama, nego to je budućnost hrvatskog nogometa. Što se tiče postupka preoblikovanja, on je postupak koji je započet prošle godine. Dakle, to je odluka skupštine. Mi smo pripremili elaborat, poslali smo na ministarstvo. Morat ćemo napraviti neke dopune obzirom da se protegao taj postupak iz dobro poznatih razloga, pa moramo neke update-at ovoga podatke. I on nije rađen isključivo radi toga da bi mi se dokapitalizirali. Jer ja bih volio da ne miješamo neke stvari. Mi smo jedini klub, pardon, iz Split je otišao u dragovoljno preoblikovanje, koji radi dragovoljno preoblikovanje. Dakle, mi sutra možemo reći jednostavno s tim postupkom preoblikovanja ćemo zastati. Mi nemamo nikakvih problema. I ništa se neće dogoditi. Znači, to nije preoblikovanje u koje su je pustila Rijeka, Hajduk, ne znam, Osijek i drugi klubovi koji su se preoblikovali. Mi smo jednostavno išli iz više razloga.
Naravno da je svježi kapital uvijek dobrodošao. Zašto? Dobrodošao upravo iz razloga što bi mogli pojačati, mogli biti konkurentni upravo i velikim klubovima gdje bi možda i ti igrači s kojima sad razgovaramo mogli reći pa da, evo, ajde, ne možemo ti sad dati možda toliko koliko to možemo, ali možda malo više pa ćete to zadovoljiti. To su razlozi zbog čega smo krenuli taj postupak preoblikovanja. Prodaja dionica će se odvijeti u 4 kruga. Tu je zakon, tko je prvi na redu? Vrlo je tu, nema šta mistificirati. Zakon o sportu je jasan. Kaže da se postupak preoblikovanja provodi u 4, eventualno 5 krugova. Vi ste to lijepo u svom prilogu obrazložili, vrlo onako temeljito. Tako da, više nego školski. Tako da, jedino što ste rekli da je u trećem krugu bitno naglasiti oni, dakle, u treći krug ulaze članovi koji su kupili dionice, onda oni imaju pravo i u trećem krugu ovoga kupova dionica. Znači, ne svi, nego samo oni koji su kupili. Evo, ispravak mali. Zanima me, špekulira se da klub ima tržišnu vrijednost oko 200 milijuna kuna i to je procjena revizorske kuće PricewaterhouseCoopers. Ta procjena je navodno snižena. To nije prava, realna procjena. Zašto? Pa to, ja bih rekao, ovo sad što ste vi postavili pitanje, vrlo smijeno pitanje. Znači, vi ste u svom pitanju implicirali da je procjena najpoznatije revizorske kuće na svijetu, ne u Hrvatskoj, nego na svijetu, nije dobra. Znate, ja nisam toliko hrabar kao vi da bi to mogao tvrditi. Jer zaista malo sam istraživala, nisam rekao da tvrdim. Da, vi nisam siguran da imate sve podatke koje su oni imali. I još jedna vrlo, vrlo, vrlo bitna stvar koja ne znam koliko javno zna. Znači, u procjenu vrijednosti ne ulaze procjena vrijednosti nogometača. Dakle, povjerenstvo je donijelo zaključak prilikom procjene koje su se radile prijašnjih godina da u procjenu vrijednosti kluba ne ulaze nogometači, odnosno igrači koji imaju ugovore. Tako da kad bi mi radili procjenu vrijednosti kluba po tržišnoj vrijednosti ili po transfer marketu igrača, mi bi bili u ovom trenutku naša procjenjena vrijednost negdje oko 60 milijuna eura procijenjenih igrača, ali ona ne ulazi u procjenu vrijednosti kluba. Prilikom privatizacije Hajduka, njegova vrijednost je procijenjena na 270 milijuna. Što bi to značilo da onda Hajduk vrijedi više od Dinama? Što vi mislite, kolega Brek? Ja sam to čisto... Ono, to demistificirajte, mi smo tu svi lajci. Ma dobro, ali ja mislim da je to čisto to te procjene, te nekakve, kako bi rekao, procjene vrijednosti nekog kluba koji se donosi. Sad je isto to pitanje na koji način se to radi, šta se ulazi unutra, ovo što je rekao direktor. To što je Hajduk procijenjen, pa što je to onda? Pa mogli su ga procijeniti na 500 milijuna. Ja uvijek govorim da je znak jednakosti. Lijepo je ovo ispričati ono deklarativnu jednu priču, jednu formalnu stavku, kazat, nabrojat i onda kažem dobro, ok, šta sad kad je Hajduk bio procijenjen na toliko koliko vrijedi, šta je Hajduk dobio time? Šta se u Hajduku dogodilo poslije toga? Dakle, ja ne bih miješao Hajduk ili Hajduk više vrijedi ili ne vrijedi. Hajduk, kao govoreći sada, promatraš sa strane. Hajduk ima nešto što Dinamo nema. Dinamo ima nešto što Hajduk nema. Dakle, u ovom trenutku koliko Dinamo vrijedi, koliko će Dinamo dobiti ako se završi ta privatizacija, ja mislim da će se do zadnjeg trenutka na neki način ta cijena neće biti baš fiksirana u pravom obliku, po meni. Ona će morati u jednom trenutku, ako dođe do toga, biti egzaktna, ali nećemo je znati ovog trenutka ni ja ni vi. Možda najbliže zna direktor Svetina, ali ne može ni on sa sigurnošću reći koja će to biti cijena. Još jedan, ja sam rekao, dakle, Hajduk išao obvezno preoblikovanje. Da, to je druga priča. Ne drugačije, nego zašto išao obvezno? Zbog dugova. Znači, morate ukalkulirati u procjenu vrijednosti i dug. I onda se prebijaš dug. A Dinamo ne ulazi sad. A mi ne ulazi. Ste vi tu da nam to objasnite. Da, ali kažem, to uopće sad mislim da uopće govoriti o tome... Slažem se. Da, to je jedan mali tunelički. Ti vidiš otprilike što bi to bilo, ali ni ja, pogotovo ja, ne mogu govoriti sad nekakvim ciframa koliko šta vrijedi i tako dalje. Mene više zanima ovaj sportski aspekt i kako će Zoran Mamić složiti ekipu za sljedeću godinu. Da opet jedan veliki cirkus u pozitivnom smislu dođe na Maksimir, da gledamo vrhunske zvijezde, da ti Brekale, More, Šemperi gledaju te svoje uzore u drugim klubovima koje potpisuju kao mali da žele biti kao i oni. To je ono, a direktor Svetina neka se bavi s tim računima. Mene to u tom trenutku, jer da sam ja direktor Svetina, bi ja imao plavo dijelo bio na njegovom mjestu, on bio ovdje. Dakle, ide to vjerojatno svojim tijekom, ali ono što je vrlo važno naglasiti, ako se pokaže da to ne ide u pravom pravcu, Dinamo ostaje
na ovim, ovim uzusima koji su dan danas. Što bi se trebalo dogoditi da se vrate navijači? Što bi se trebalo dogoditi da se vrate navijači? Evo ovako. Znači, niti sam lud, niti bi dao bubreg za ikoga, kad kažem u sportskom žargonu za nijedan klub, jer to su isto fore, ali recimo da zaista voliš i privržen si jednoj sportskoj instituciju, bilo Dinamo, bilo Osijek, bilo Rijeka ili Hajduk. Koliko sam puta dobio ulaznice za ozbiljne nogometne predstave i zaista nije ovo fraza. I mislio sam povesti svoje prijatelje i svoju obitelj. Kad ja vidim ono prokleto, ono 3500 na krivini mjesta na Maksimirskom stadionu, koje je pitanje, je li to nadkriveno kako baš toliko koliko je, koliko je neki kao minimum karikiran sada. Ako ti dođeš na utakmicu u reprezentaciju u Budimpeštu, gdje igra reprezentacija koja na stadionu 45 ili 50 miliona eura, i ti dođeš na Maksimirski stadion, stvarno sve leti, samo što ti oni kolači ne dođu sami pod nos, i onda dođeš na Maksimirski stadion da ideš na onaj pisoar, tamo najprije ti se gadi kad vidiš red drugog, kad dođeš tamo zatvorenih očiju, ulaziš unutra, a neka padne jedna kap kiše, odluka je moja, pred televizorom, u dobroj atmosferi, pogledati dobru utakmicu. Nije fraza, nije floskula, rekao sam, ne ginem za nikoga na taj način da bi sad rekao, sad idemo mi, ne, ideš na utakmicu iz gušta, iz poštovanja, iz jednog rituala, jedne ljubavi prema klubu, ali, brate mili, moje zdravlje ili zdravlje moje obitelji, mojih prijatelja u odnosu na neku nogometnu utakmicu, pa nemoj se ljutiti ili meet again, do ponovnog susreta. I to je početak da mi možemo razgovarati oko toga zašto na stadionu nema 10 ili 15 tisuća ljudi ili 20. Mm-hmm. A sada, kad ih nema toliko, ima naravno razloga dio publike, ali to je jedan vrlo mali dio publike koji promišlja na način ja neću doći zbog Zdravka Mamića, ja neću doći zbog direktora Svjetlana ili zbog Ante Breke neću doći na stadion. A ne može me niko prisiliti da ja ne dođem na stadion, odnosno reći mi nećeš doći na stadion ako ja to želim doći. Ali najveći dio, ja razgovaram, krećem se u krugu ljudi od Prevlake pa do Dunava, neće ljudi doći, a dolazili su iz okolnih krajeva, ne samo Zagreba, nego iz ostatka Hrvatske gleda Dinamo, neće doći kad znaju da Dinamo koji sad preživi do nekog studenoga, ipak kad govorimo o Europskoj ligi, odnosno Ligi prvaka, i igrate jake utakmice, loše je vrijeme, hladno je, ne isplati se, pokisnem, za šta? Mm-hmm. Prema tome, to je ključ. Mislite li da je to glavni problem ili su ipak nezadovoljni upravom kluba? Pa gledajte, svako ima svoje razloge. Mislim da ovo što je Ante rekao, sigurno je jedan bitan razlog. Postoji jedan broj ljudi koji je nezadovoljan da li upravom, da li Zdravkom, nije bitno, što je po meni legitimno. Svako može pronaći razlog za nedoći na utakmicu. Mislim da treba pronaći razlog za doći na utakmicu, a nije ga lako naći, pogotovo ovim uvjetima. Mi u klubu naravno da smo radili i neka istraživanja i gledali smo neke primjere u okolini kako sve to skupa izgleda. Dakle, neki podaci ukazuju da je pitanje gledanosti problem ne hrvatski, ne Dinamov. Znači, ja neću sad uzimati klubove u Hrvatskoj. Mogu samo spomenuti da je Rijeka na Rujevici, koja je 5000 ima ovoga mjesta, dva puta samo se rasprodala, to kad igrala protiv nas. Mm-hmm. Znači, radi se o klubu koji je drugi u Hrvatskoj, koji ima izuzetnu momčad. Ali ako vi uzmete u obzir, dakle, mi smo radili analize naše okoline. Dakle, prostor bivše Jugoslavije, Rumunjska, Mađarska, Austrija. Evo, primjer, recimo, Rumunjska ima, velika je zemlja, Bukurešt je grad od 2 miliona stanovnika, Steaua je klub koji je osvojio Ligu prvaka, koji je igrao finale Lige prvaka, koji je dominantan, ima prekrasan stadion, jedan od najljepših stadiona u Europi u Bukureštu, 50.000 ljudi, bajka. Znači ovo što si vidio u Budimpešti može se sakriti za ovoga stadiona. Prosjek vam je 6.000 ljudi. Zašto? Puno je razloga. Prvi osnovni razlog je vjerojatno kvaliteta. Znači polazimo svi od toga. Mi, nažalost, često se vraćamo u neka prošla vremena. Meni je bio sjajan jedan članak prije neki dan koji je, gdje Zoran pričao o tome koja je idealna momčad dok je on bio sportski direktor, ne trener. I sad vi zamislite tu jednu momčad koja će strčati na Maksimirski teren gdje će vam desno biti Vrsaljko, gdje će u sredini biti Čorluka i Lovren, gdje će lijevo biti eventualno Vida, u sredini će biti Badelj, Modrić, Samir, Eduardo, Mandžukić. Pa mi se borimo za Ligu prvaka. Nažalost, vremena su takva da ne možemo više zadržati igrače do tih godina. Infrastrukturu imamo upravo iz tih vremena. Mm-hmm.
Imate vi na mobitelu aplikaciju gdje možete sjest, ne morate doma uopće biti. Možete u tramvaju se voziti, možete biti negdje na putu, u autobusu ili bilo gdje. Gledati utakmice koje počinju isto vrijeme gdje igraju najbolji mogući igrači na svijetu i onda jednostavno teško je naći podržaj za doći na utakmicu. Svi mi više moramo raditi jer činjenica je, a to se ne smije zaboraviti, postali smo komforni. Da smo postali komforni, da je medijsko okruženje nažalost bilo tako da su poruke slane sve loše. Nije problem, znači imate situaciju, evo, Cedevita igra utakmicu sa jednim vrlo jakim i humanitarnim i doboljubnim ovoga akcentom. 1000 ljudi. Znači, protiv Crvene zvezde, gdje može doći 5000 ljudi, dođe 1000 ljudi. Vi imate situaciju gdje u Zagrebu na jednom sjajnom atletskom mitingu jedva se bilo malo ljudi skupi. To je da li je to problem sociološki ili neki. Kažem, sigurno postoji propust i razlog zbog koga određeni broj ljudi ne dolazi, da li zbog Zdravka, da li zbog uprave. To je činjenica. I ne bježim uopće od toga, ne želim demistificirati tu stvar. Ali mislim da je problem, nije jednosmjeran. Ali to nije okidač da ne dođu drugi ljudi. Ali to je priča koja nije od jučer. Ma naravno. Znači, Zdravko je u klubu bio i kad je bila frka i kad je... Znači, ima možda ljudi... Možda su se navikli na tako dobre rezultate pa ih podrazumijevaju. Kažem, postali smo komforni. Zdravko, bit će Zdravka, nakon Zdravka će neko drugi doći. Dakle, uopće sad to nije sporan Zdravko. Ta priča i mene zaintrigira. Pa da, možda je to zbog Zdravka. Pa jedan put, pa drugi put, pa treći, pa dobro, nije svaki put Zdravko, majkom u Božju, taj koji je problem dolaska, ne dolaska stadion. Postali smo komforni, ono što sam vam malo prije rekao. Vjerujte meni, kad dođete, evo, on je direktor spomenuo, on je prošao sigurno puno više stadiona nego ja, ali na one, ja odem tamo gdje me zanima da vidim da mogu usporediti. Znači, kad odeš evo tu, znači ne moraš otići daleko, pa to je ljepota. Onda bi išao i kad je hladno, i kad je snijeg, i kad je toplo, i kad je vruće. Znači, ako ti je vruće, klima. Ako ti je hladno, grijanje. Ako si gladan, donese ti. Dakle, još te pita. To su neki standardi. Znači, to su standardi. Kad dođeš s autom, lijepo ga parkiraš liftom. Kako je lijepo otići u Arenu Zagreb kad igra rukomet Croatia, odnosno prvo plinarsko društvo ili reprezentacija. Dođeš, parkiraš se i još se parkiraš gdje je lift. Aha, tamo je, jer taj lift me vodi direktno gore. Nastavit ćemo. Dalje imamo telefonske pozive pa da nam ne pobjegnu. Dobar dan, izvolite. Halo. Čujemo vas, izvolite. Dobar dan, gospođo Zrinka. Dobar dan. Pozdrav vama i ovim vašim slatkim gostima, ljubavi mi dragi. Hvala lijepo. Ko sam preko, htjela sam nazvati da kad ste imali svoju emisiju u nedjelju, ali nisam došla u studio. Htjela sam samo reći da ti 10 miliona eura što će dobiti Dinamo za mladog Brekala, jer to isto Mamić ukrao. Čujte, pa sve, pa čovjek je biznismen i cijeli sport se radi kao biznis jedan. I vidite što, a možemo zahvaliti ovo našem prijašnjem, hvala dragu Bogu, prijašnjem ministru Jovanoviću, što je svašta izgovarao, Bože sačuvaj. Ja sam živjela u Njemačkoj 38 godina i razumijem se, ja sam sportaš, rukometaš. Hoću vam reći, znam, ja se sjećam kad je Kalmun dolazio u Osijek, to se i vi sjećate, ne znam, tamo polovinom 90-ih, kad je odao Bjelicu, Živkovića, ovoga Bavića, to su bili sve super igrači, pa je li to isto neko pokrao? Pa nema, ne može to biti, to je novac koji internacionalno se nešto se ne može sakriti. U redu, hvala gospođo, razumjeli smo, imamo još jedan poziv, dobar dan, izvolite. Stišajte malo televizor, samo da vas čujemo. Možeš malo jače. Halo, dobar dan. Dobar dan. Čuje gospodina Lima pojačan televizor. Samo stišajte televizor, gospodine, da vas čujemo. Može. Hvala lijepo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, gospođa Zrinka. Dobar dan, gospodine. Ovo je vaša emisiju i gledam to, a to je jedna stvar. Ja sam Kijevljanac, Hrvat. Živim 50 godina u Francuskoj. Kad ja gledam tu dvojicu ti prokleti Dinamovaca, Zagrebca, taj Brekalo što sidi kraj... Gospodine, ne smijete vrijeđati, nemojte da... Ne dozvoljavamo vrijeđanje u studiju. Pa dobro, takva su pravila, dobro, ja isto moram slušati pravila. Ma nije vrijeđanje, pa treba pustiti čovjeka. Pa u emisiji Sport nedjeljom često pustimo ove stvari, pa je kriv Mesić, a pričamo o reprezentaciji, pa je kriv. Pa dobro, ljudi su, pa sve to je jedan veliki show. I mi sad tu pričamo ne zbog toga što bi ćemo mi sada uzeti skalper i odstraniti jedan tumor koji će spasiti nečiji život. Mi pričamo jer želimo napraviti jednu pozitivnu atmosferu, jer nam dolazi vrlo brzo Europsko prvenstvo. Dinamo će u Ligu prvaka, ako Bog da. Dakle, pričam o nekim pozitivnim stranama. Ali kad govorimo o nekim negativnim stranama, ja sam možda
kako bi rekao, jedan mali trn u peti ili piljčić u cipeli ljudi. Zato što nije jasno, kao čovjek koji dođe možda iz Dalmacije, kako baštini kulturu grada Zagreba ili sportske sadržaje grada Zagreba. Zato što znam, kad odem dole u Dalmaciju, na koji način se promišlja. Tu sam u Zagrebu 20 godina, znam što ljudi rade i dobre i loše stvari. Isto tako kažem, Rijeka se privatizirala ili napravila je jedno to preoblikovanje u kontekstu stranog vlasnika ili vanjskog vlasnika. Split je svoje napravio, Osijek je napravio neke pomake. Ali, nažalost, iz onih struktura ljudi koje ja poznajem i informacija koje imam, problem će biti riječkog sporta. A skidali smo kapu već 2-3 godine Rijeci kako vrhunski ulaže, kako stvara vrhunske sportske nogometne priče i ne samo nogometne, i kroz košarku, i kroz Primorje, Erste banku, dakle vaterpolo. Sve to polako Volpijevim malim uzmacima polako tone. Riječko Primorje je u vaterpolu se spustilo. Specija je polako kao druga ekipa njegova nogometna pred prodajom. Rijeka je u zadnje 3 godine preko 80 igrača isfluktuirao kroz klub da bi sada pričali o tome da koga je Matija Škeku u zadnje 3 godine iz omladinskog pogona Rijeke plasirao prvu ekipu. Zato sam malo prije rekao svaka vam čast kad govorite o školima. Nije meni problem Sudani, je li igra ili ne igra više. Meni je drago da imamo Brekale, More, Sose i ove stvari, mladi igrače koji dolaze. Osijek. Isto se može postaviti pitanje iz kojeg razloga su ljudi došli iz Mađarske u Osijek. Koji je interes? Razumijete, koliko će on ostati? Ima oni koji će kazati da će plesati samo možda 1-2 ljeta. Dinamo se hrve sa svim vjetrovima zadnjih 10 godina. Hajduku niko nije kriv. Hajduk je, ja sam razgovarao sa Marlom Brbićem prije neki dan. Pitao sam ga vrlo egzaktno. Marine, kako si? On govori, nikad bolje spavam ko top. Ako je to odgovor predsjednika Hajduka koji je napravio jedan veliki iskorak, barem taj financijski dio jeli, igrački na terenu, sigurno ni ne. Jer ja sam prvi taj koji će kazati Hajduk treba do zadnjeg trenutka Dinamu skakati za vratom, a ne da čučne u prvom mjesecu, u 12. mjesecu ili tako dalje. Ali napravio je, stabilizirao je klub. Makli su ga, ko će više pitati za Marina Brbića? Kako spava? Mirno spava. Dakle, kamen sa srcem, nije lagano raditi ovaj posao. Najlakše je iz petog reda hladovine kazati to je tako, Breko je ovakav, Breko je onakav, Breko je takav kakav je, ali evo 10 godina egzistiramo u medijima, u medijskoj džungli, kažemo tako, gdje postoje hiperinflacije televizija, interneta i tako dalje, a sport nedjeljom je tu uvijek za upravo ove igrače o kojima mi pričamo. Imamo još dva poziva. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, gospodine. Čujete me? Čujemo vas. Evo ovako, ne mogu da ne povežem to sa politikom. Ja tvrdim i vidim da ima nas dvije vrste Hrvata. Jedni smo koji volimo domovinu Hrvatsku i jedni koji ne vole. Upravo te koji ne vole Hrvatsku su povezani s tim problemima u Dinamu. Ja, to su i oni koji su oko 2000. pred izbore, ja sam za onda živio u Zaprešiću, glavna obećanje biračima je bio vratit ćemo ime Dinamo. Pa si mislim kakvi su to ljudi kojima smeta ime Kroacija. Te isti napadaju maničeri i te isti stvaraju probleme. Imate neko pitanje, gospodine, konkretno? Hoće reći da je Dinamo jedna velika pozornica. Dobro, imamo još jedan poziv. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje vama i gostima. Hvala lijepo, izvolite. Htio sam, ako mogu, jedan kratki komentar vezano na tu temu praznog stadiona Dinama. Dinamo je profesionaliziran i funkcionira kao profesionalni klub, to je sve u redu i tu nema sad socijalističkog saveza i svinjskih polovica, ali ima jedan drugi problem po meni. Problem je pristup rukovodstva kluba u odnosu na navijače. Znači, ja sam bio na Dinamovom stadionu kad je Dinamo pobijedio, bolje reći, Lamza Eintracht sa 3-0. Pa sam bio, recimo, kad je Ćiro bio trener i bio prvak Jugoslavije ondašnje. Ali znate šta je onda bilo
na tim stadionima i kod navijača i to. To je bio, to su išli roditelji sa djecom. Mi smo imali druge prioritete. Nama je bio cilj doći na istočnu tribinu, jer nismo kao studenti, nismo imali novce za tribinu, pa su onda nama vojnici koji su gore išli badave, pustali svoje remenje, onda smo se mi pentrali gore i svi smo pljeskali i uživali. Dobro, gospodine, shvaćamo vas, ali nemamo toliko vremena. Imate li neko još pitanje malo konkretno? Ne, ali to je jako bitno. Ima li je Dinamo jedan zagrebački štih, purgerski štih i jedan nacionalni naboj? Toga više nema. U redu, hvala gospodine. Ali to je ono što smo govorili, što smo malo pre... Gospodin Svetina, malo ga moramo uključiti. Ne, dobit će mikrofon i gotovo je. Do kraja može sve. Samo da kažem... Teško je Anti uzeti riječ. Ja ne mogu zamisliti kako bi to da je Zdravko sad u studiju. To bi bila žestoka borba. Zna bi se rekao kako je to kad je Zdravko u studiju. Znači, razmazili smo se. Opet vraćamo priču past tense, prošlo vrijeme. Tad se živjelo, kad smo upisali faks, jedno auto je bilo ispred kineziološkog fakulteta, lažem, 10. Sad ih ima 110. Razmazili smo se, malo je kvaliteta drugačije bilo, što je rekao direktor. Stariji igrači su igrali, sad sve mlađi i mlađi. Ima među nama, Dinamo je jedna velika pozornica, koja u Dinamu u medijima je, na naslovnicama. Dakle, svi žele biti dio jednog sustava koji donosi to što donosi jedan Dinamo ili reprezentacija. Dakle, vremena su se promijenila. Gospodine Svetine. Vrlo jednostavno. Najprije, uvijek je lakše kritizirati, uvijek je lakše komentirati nečije poteze nego nešto stvoriti. Znači, tu u bilo kojem segmentu života da pričamo, čovjek lijepo sjedne u svoju fotelju, komentira, pogotovo ako je malo i teža ekonomska situacija, nego su uhvatiti u koštac sa problemima. Ante je vrlo dobro rekao, dakle, mi 10 godina, 12 brodimo na različitim morima i različitim vjetrovima koji nam nikad nisu bili pretjerano skloni. Ako ćemo biti iskreni, postupak privatizacije Hajduka rađen je posebno, rađen zakon o sportu da se Hajduk može privatizirati. Bila su vremena kakva su bila. Od 2011. na ovamo sigurno nam apsolutno ništa nije bilo sklono. Dakle, to su bile i teške i bure i nevere i jugo. Dakle, šibalo nas je sa svih strana. Ali nismo se dali, nećemo se dati. Ponavljam još jedan put. Mislim da je ključna stvar uz sve skupa da mi pozitivno pričamo o sportu. Sportu kao nečemu po čemu je Hrvatska poznata. Jer vi kad se maknete iz naše zemlje, onda će vas prepoznat. Neće prepoznat niti jednog političara, vjerujte mi. Da li on dolazi s lijeva ili dolazi s desna, da li je ove provenijencije, da li je, ne znam, bilo na koji način. Prepoznaće sportaša. I Hrvatska je prepoznata u svijetu po sportu i po turističkim ljepotama. A ne po blagoglagoljivim političarima koji će raditi i mi ili oni, ili koji će se postaviti na drugi način. Ako mi, koji smo u sportu i koji živimo od sporta, kao i ova televizija, afirmativno priča, naravno da moraš ukazati na neke stvari koje nisu dobre, ali ukazivati na sve. Dakle, mi smo imali određene situacije gdje su bili komentari nakon naše pobjede nad Arsenalom, jednim od najvećih klubova na svijetu, neću reći u Engleskoj, gdje je bilo baš onako vrlo loše pričano o tome, sa podsmijehom. Jednostavno, onda možemo sve ovoga bagatelizirati. Jer hrvatski sport je na visokoj razini sigurno puno više iznad svih standarda koje postoje u Hrvatskoj. Nogomet poglavito. Znači, nogomet je u zadnjih 20 godina uvijek među 20 reprezentacija svijeta. Ja vas pitam, u kojoj drugoj grani gospodarstva je Hrvatska 20 godina među 20, gdje je cijeli svijet je na tržišnoj utakmici. Znači, cijeli svijet se bavi nogometom. I mi smo uvijek prisutni. Pogledajmo jednu anketu da vidimo što svemu misle naši građani. Pa ja sam navijač Hajduka, bivši pripadnik Torcide i nije mi drago, ali takva je situacija sad u hrvatskom nogometu. I... U ovim okolnostima dok su mamići pod istragama? Pa ne bi u to ulazio, ali jednostavno eto, Dinamo ima više novaca, bolje igrače i osvaja. A sad zašto je to tako, to neka institucija istraži. Svaka čast, Dinamovac sam. Daj Bože da još i iduće bude i tako. U ovim okolnostima dok su mamići pod istragama? To mi baš nema veze sa sportom. Inače sam sportaš od glave do pete, samo za sport. Ne gledam nogomet. Ne pratim Topće jer mi je to sad noć. Pratim nogomet tako da ono, kje se mene tiče, svaka čast. Evo
Evo, netko prati, neko ne prati. Da. Nekome je drago, nekome... To je isto ova priča, kad se volimo, reminiscencija je sjajna stvar. Mm-hmm. Kad hoćeš zatomiti nekakve duševne boli. A ona u ono vrijeme kad je Dinamo igrao sa Eintrachtom, onda je moj otac koji je putovao, gleda utakmice i Hajduka i Dinama i tako dalje, onda je bi došao na utakmicu jer je tad u ono vrijeme Zambate, kad je Sinjanin Zambata došao u Dinamo i onda zatrovao jedan dio populacije u Sinju sa Dinamom, jer u Splitu je uvijek bilo pusti zeca, udri vlaja. Znači, mi smo njima uvijek bili nekako vrlo malo Sinjana igralo u Hajduku iz nekog razloga, iako jako puno Sinjana navija za Hajduk, naravno. I što želim kazati, ali se tad dolazio na utakmice pa si bio zajednički si sjedio Dinamo i Hajduk. Sjeli su zajedno, pa ovaj navijao za svoje, ovaj navijao za svoje, ali nije bilo, ja navijao za svoje, pa glavno će mi doleti nešto u glavu. Dakle, vremena su se promijenila. I naravno, ovo o čemu pričamo kad govorimo o Dinamu, suština priče, mi moramo biti malo pozitivniji. Ja znam da kad ja kažem, sad sam ja stavio ruku na direktora Svetinu, a ti onda sad kažeš, Ante je ispružio onako ruku prema direktoru Svetini. Već je ona, šta je on ispružio? Zašto je ispružio? Jer je to prodaje tiskovine, mm-hmm, tiraže se dižu i tako dalje. Ali teško ćeš ti sa Brekalom. Bio je u emisiji Mali Brekalo kod mene prije 3-4-5 mjeseci. Mm-hmm. Ja mislim da je moja gledanost bila nekakvih, recimo, od 1 do 10 nekakvih 5. A sada dođe Brekalo, ovo sad je od 1 do 10, sad je bilo 8-9 jer je on interesantan. 11. Ali mi smo ga tada promovirali. Dakle, pozitivne vrijednosti. Mi pričamo o sportu, želimo biti konkurentni. Naši sportaši, tu su mi bili braća Sinković, ljudi plaču gore, pa nismo bili sigurni zadnje trenutka ću ići na Europsko prvenstvo, a pomeli su konkurenciju. Dakle, mi moramo dati tom sportu, mi moramo pozitivno pričati, pa ako ćemo biti malo i sebični. Mm-hmm. Pa ako nešto i ne valja, daj malo zažmiri, daj tu drugu priliku nečemu. Jer svaki put kad je navijač Dinama dao tu drugu priliku Dinamu, ta atmosfera na stadionu je bila poticajna, taj Dinamo je izgledao evropskije. Pa, ako ćemo reći, u odnosu na 3-4 zadnje godine, nikad bliže tim apsolutno. Mm-hmm. Izrasku. Ove godine, danasa. Mislim da u toj grupnoj fazi zaista bili smo u 6 utakmica koje smo odigrali, 4 vrlo, vrlo konkurentne. Arsenal u Zagrebu, Olimpijakos u Zagrebu, Olimpijakos u Ateni i Bayern u Zagrebu. Vrlo, vrlo konkurentni. 2 puta, nažalost. A to je to, to je ta razlika. Mislim, to je ta razlika. Evo, približili smo se i kraju emisije, pa recite nam kakvi su planovi sad za sljedeću sezonu. Pred Dinamom je Europska liga prvaka, Europsko prvenstvo u Francuskoj. A zanimljivo je, dotaknuli smo se nekoliko puta Josipa Brekala, ali nismo Antu Ćorića, za kojeg traže 12 milijuna funti. Pa evo, što će s tim biti? Ko je rekao da traži 12 milijuna funti? ja nudim 13. Mediji da, su rekli. Ne, sigurno ovoga, ne ide se u posao tako da se nudi. Mm-hmm. Mi nismo dobili ponudu na 12 milijuna funti. Vjerojatno ako bi dobili ponudu na 12 milijuna funti ne bi razgovarali. Jer mi vjerujemo da Ante može puno više, može puno bolje. I mi vidimo Antu sljedeće godine u dresu Dinama. Ambicije su uvijek iste. Dakle, mi ćemo se truditi da zadržimo istu razinu, dakle da budemo dominantni u Hrvatskoj, da kvaliteta momčadi ne bude ništa slabija nego što je bila ove godine. Mm-hmm. Naravno da smo svjesni toga da određeni broj naših igrača ima ponude za otići vani i to nije jednostavno. Znate, jer vi kad dođete mladom igraču i kad kažete dođe veliki klub iz velike zemlje i kaže evo, nudimo ti 5 puta više nego što sad imaš i igraćeš protiv najvećih igrača današnjice svaki vikend, onda je to vrlo, vrlo teško razgovarati. Ali nisu tu samo igrači, nego tu su i roditelji, menadžeri. To je jedna ergela ljudi koja... 22 sata, znači 2 sata trening gdje je u nekom trenažnom procesu i razgovara s nama, drugi 22 sata, ovo malo što spava, to je pritisak na sve strane. Ali kažem, nećemo se predati, ambicije su uvijek iste. Dakle, Hrvatsko prvenstvo, Hrvatski kup, Europa. Trudit ćemo se da ponovo igramo Ligu prvaka, ali sigurno Europa cijelu jesen. Poseban akcent, i što ja uvijek volim naglasiti, na nogometnoj školi. Dakle, ja se nadam da će naši juniori biti prvi u Hrvatskoj, da će izboriti Ligu prvaka juniorsku. Ponovo Liga prvaka. Europsko prvenstvo nam je tu pred vratima, gdje ima par naših igrača. Europsko prvenstvo mladih, ja se nadam da će U19, da će U21 isto izboriti. Čeka nas bogata europska, prije svega ljeto, a i bogata europska jesen, nogometna jesen. Mislim da svi skupa moramo, ja bih rekao, možda ovih zadnjih 10-15 dana se malo odmoriti. Onda dođite na Maksimir, na turnir Mladena Ramljaka koji se igra 14. put ove godine.
Imam, nije ekskluziva jer se već zna, ali ove godine ću imati za goste momčad Real Madrida U19. Bićemo zajedno u skupini, tako da evo, Real Madrid je ove gost godine Maksimira. Tu. Gost Maksimira, istina ne glavnog terena, nego Hitrec Kacijana. Nakon što završi turnir Ramljaka, počinju pripreme i mi krećemo u novu sezonu gdje će, nadam da ćemo evo ponovo za godinu dana isto ovako pričati, gdje ćemo vi meni čestitati na duploj kruni, a ja ću vam objašnjavati kakva je situacija. A ja bih samo htio dodati da Dinamo, nadam se da Dinamo neće biti toliko, rekao bi, neku prostiju riječ, ali ne sad ovako odvjetnički ne mogu je se naći, ali da idu na neki način sve niže u toj dobnoj razini, da im uzimaju igrače s 15 godina, poput jednog malog Marina koji je 2001. godište, sjajan igrač, pa oni već imaju sad već ponude za takve igrače, ali koliko ja želim Dinamu prije svega jednu konkurentno ljeto, odlazak u Ligu prvaka, Liga prvaka, ona muzika je jednostavno dušu liječi svima nama. I ono što je najvažnije da dogodine negdje vidimo hotel ili ovako nešto za ove mlađe kategorije juniore, jer sam čuo da direktor Svetina već polako je počeo razmicati ove ormare tamo po blizu ovih pomoćnih terena gdje Dinamo znači ozbiljno misli ulagati još više u svoju omladinsku školu. To je ono, to je fundus svega i ishodište svih naših veselja. Taj hotel i taj smještaj i kapacitet koji će biti za mlađe kategorije da kad dođu ne samo seniori u krasnu situaciju da imaju fenomenalne uvjete za 21. stoljeća, da imaju i mlađe kategorije, pa znači da Dinamo će biti poželjna udavača svim roditeljima i u perspektivi. Malo još gospodarskih podataka. Dakle, Liga prvaka ove godine u Zagreb dovela 12.000 stranih gostiju. Znači, što Grka, što Engleza, što Njemaca. Dakle, velikih potrošača koji su tu bili, koji su dvije noći spavali svaki, pa izračunajte koliko je to... Turistička vrijednost u turistička, svakom slučaju. Apsolutno turistička vrijednost i na turističkoj karti Evrope. Zagreb je i prepoznat kao uz čitav niz nekih drugih stvari kao jedan veliki nogometni grad. Evo, ja se pridružujem svim lijepim željama kolega Breka, pošto me niste tako puno prekidali, hoćete odjaviti temu, najaviti kratki predah. Uglavnom, poštovani gledatelji, gdje je kamera? Tu smo. Tamo je kamera. Znam ja gdje je kamera. Kamera 1. Toliko o Dinamu. Ostavit ćemo Dinamo za neke druge prilike. Vrlo brzo će on doći na veliku scenu. Reprezentaciji Ante Čačić i njegovom društvu puno sportske sreće želimo. Oni su ipak naša perjanica i predvodnik cijele pozitivne strane. A direktoru Svetinu, što sam rekao, radi namjerno pritisak. Hotel što prije da se još ta omladinska škola pojača, pa da budemo svi skupa sretni. I vidimo se nakon kratkog predaha. Ali svakako će biti dobar smještaj. Moramo napraviti pritisak, ne spuštamo leticu. A mi kratki predak, jel? Tako je, odjavljamo. Kratki predak. Mi smo braća Sinković i u subotu dolazimo u 11 sati na tradicionalnu biciklijadu. Dođite i pridružite nam se u vožnji bicikla od Zagreba do Prepuštovca. I u novoj sezoni gledajte Bujicu. Jedini politički show u Hrvatskoj na koji nije stala crvena čizma. 3 puta tjedno na programu naše televizije. Školska liga, emisija koja se bavi emitiranjem školskog sporta, dječjim stvaralaštvom, prezentacijom škola, klubova, udruga, edukativnih materijala i niz zanimljivih priloga iz svijeta sporta, kulture i zabave. Gledajte u emisiji Školska liga na Z1 televiziji. Budite nedjeljom od 10 do podne uz program Z1 televizije i emisiju Kajdanka. Uz bend uživo ispunjavamo vaše glazbene želje. Stoga ne propustite. Svakoga utorka Scena Bajhana, showbiz emisija u kojoj vam predstavljamo samo najbolje od hrvatske estrade, ali naravno i naših susjeda. Toga nikako ne propustite. Budite uz Z1 utorkom u 23 sata. Prirodnu medicinu kao i sve njezine tajne otkriva doktor naturopatije Nenad Roso svakoga petka u 22:30 na Z1 televiziji. Naturopatija, nova emisija Z1 televizije. Budite uz nas.
Sve manje kaznenih djela u Zagrebu, ali sve više prekršaja. U kratkim je crtama policijsko izvješće o sigurnosti u metropoli za prošlu godinu. Pogledajmo prilog. Sigurnost se u Zagrebu piše velikim slovima. Često je znao reći gradonačelnik Bandić zadnje puta nakon teških prometnih nesreća koje su se zaredale na gradskim prometnicama u kojima je poginulo čak troje ljudi, a više ih je bilo ozlijeđeno. No nije Bandić bio u krivu. Sigurnost se u Zagrebu zaista i piše velikim slovima. Iščitati se da iz policijskog izvješća za prošlu, ali prvih nekoliko mjeseci ove godine. Broj kaznenih djela na 100.000 stanovnika, još jedno mjesto smo povoljniji nego li godinu dana ranije. Dakle, nije grad Zagreb i Zagrebačka županija po broju kaznenih djela na prvom mjestu, što bi čovjek očekivao, već smo prošle godine osmi, što je po meni jedan vrlo dobar pokazatelj. Samo dva ubojstva tijekom cijele 2014. u gradu od gotovo milijun stanovnika Prša smatra i više nego dobrim, osobito kada se to uspoređuje s drugim europskim gradovima slične veličine. U Rigi su se u istom periodu dogodila čak 53 ubojstva, u Amsterdamu njih 15, koliko i u Bratislavi. Vidimo da posljednje dvije godine bilježimo najmanji broj kaznenih djela u zadnjih 6-7 godina. Istovremeno nam je otkrivenost, dakle razriješenost kaznenih djela porasla, pa smo tu negdje na granici od 50%, što je za ovu policijsku upravu lijep rezultat. S druge strane, u stalnom je porastu broj prekršaja, no i to u policiji smatraju dobrim, jer pojašnjava Prša, bolje da rastu prekršaja, padaju kaznena djela, nego da je situacija obrnuta. Provalne krađe su nam prošle godine ipak u padu za nekakvi skoro 4%, što je dobar pokazatelj. Razbojništva su nešto u porastu. Prošle godine smo ih zabilježili 737. Podsjetit ću vas na otprilike stanje prije 10 godina. Kad sam bio načelnik sektora, imali smo oko 1000-1100. U porastu su džepne krađe kao i krađe motornih vozila, tvrdi, dok je broj poginulih u prometu u padu. Tijekom prošle godine u Zagrebu i Zagrebačkoj županiji pod kotačima automobila ili pak za volanom smrtno su stradale 44 osobe, što su 4 poginula na 100.000 stanovnika. Što nema ni blizu niti jedna druga županija, Požega je sljedeća sa 5, a recimo na području Ličko-senjske je to skoro 24 poginula na 100.000 stanovnika. I zanimljivo za kraj, veliki rast bilježi prostitucija u Zagrebu. Plavci su tijekom prošle godine evidentirali 124 kaznena djela iz tog područja, što je porast za nevjerojatnih 2380%. No ne radi se tu o nekakvoj invaziji prostitutki na Zagreb, već o ciljanim akcijama koje je policija provela po oglasnicima, noćnim klubovima i salonima za masažu. S nama su u studiju gospodin Alen Ostojić, HSLS-ov gradski zastupnik i predsjednik Savjeta za urbanu sigurnost grada Zagreba, i gospodin Velimir Tišma, voditelj službe prevencije Policijske uprave Zagrebačke. Dobrodošli u emisiju. Hvala, dobar dan. Gospodine Tišma, sve manje kaznenih djela u Zagrebu, a sve više prekršaja, tako kaže policijsko izvješće o sigurnosti. Ali kao što kaže načelnik Prša, bolje je da je više prekršaja, manje kaznenih djela nego obrnuto. Biste li se složili? Pa je, točna je konstatacija koju je načelnik jučer na gradskoj skupštini prezentirao kad smo pod obavezom, znači, izvješćivali o stanju o sigurnosti za 2015. godinu. Naime, onaj dio što više zahvatite kažnjivih radnji u zoni prekršaja ne preraste vam u određena teža kažnjiva radnja, znači u kaznena djela. Ako spriječite nekog da narušava javni red i mir svađom, vikom na javnom mjestu, i ako postupa policijski službenik na javnoj površini, već je u tom dijelu odrađeno i mogućnost da on ne počini nešto teže. Znači da tu ne dobijemo kazneno djelo sa teškim tjelesnim povredama, eventualno pokušaj ubojstva ili nešto što bi se onda uznemirilo i samu javnost. Što bi uopće sve spadalo pod kategoriju prekršaja? Pa u većini prekršaja mi smo ih evidentirali 15.000, znači to je neki porast ukupno, znači 7% više u odnosu na 2014. godinu. Tu su vam prekršaji iz Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, koji u samom postupku su negdje zastupljeni sa 37%. Tu su vam sve oni prekršaji ostali koji su zastupljeni od uživanja alkohola, opojnih droga, znači nekih
samo po zakonu o prekršajima protiv javnog reda i mira više od 30 članaka. Naime, ono što je nama i u ovom porastu evidentno je da smo zahvatili puno više prekršaja uživanja alkohola i opojnih droga na javnom mjestu, čak 60% više, ali to su sve one aktivnosti koje mi radimo i u suradnju sa gradskim uredima kroz akcijske planove, znači gdje smo određeni kao nositelji određenih aktivnosti. A evo, svi nažalost znamo da je alkohol među mladima jako velik problem i među punoljetnim osobama i da nam je on generator problema koji kasnije dolazi do izražaja i kod narušavanja i kod pojedinih kaznenih djela. Mm-hmm. Gospodine Ostojić, piše li se sigurnost u Zagrebu zaista velikim slovima, kako gradonačelnik često tvrdi? Jesmo li sigurni? Pa poglavito nakon jučerašnjeg izvješća načelnika policijske uprave Zagrebačke, dobili smo još jedan pečat, rekao bih, kvalitete u sigurnosti grada. Mislim da je to jako važno uvijek istaknuti da je Zagreb sa pozicije zabilježenih kaznenih djela, prije svega, dakle, kada govorimo o toj stvarnoj sigurnosti, siguran grad. Osim toga, danas svugdje u svijetu govorimo o tome da upravo nema razvoja grada, gospodarskog razvoja, ukupnog razvoja, ako nam javna sigurnost prije svega nije kvalitetna. A kao građani grada Zagreba, mislim da doista možemo biti ponosni na zagrebačku policiju i da to uvijek treba istaknuti. Pa evo, jučer smo imali i primjera, još jednom smo se posjetili i onog hrabrog čina trojice mladih policijskih službenika koji su prošle godine spasili jednu našu sugrađanku iz nabujale Save. I to je pokazatelj te jedne fokusiranosti policije na zajednicu, na probleme u zajednici i sl. Kada se uspoređujemo s nekim europskim gradovima naše veličine, čak jako dobro stojimo. Evo, na primjer, kada je u pitanju ubojstvo, dakle samo svega dva u 2014. u usporedbi s Amsterdamom, Rigom i sličnim gradovima koji imaju puno više, je li tako? Da, točno je. Mi smo i ove godine usporedili, znači, podatke za 2015. kao i za 2014. godinu preko naših policijskih časnika u Europolu. Dobili smo podatke od gradova, europskih gradova, koji su po broju stanovnika tu negdje, jel, kao i grad Zagreb. I doista, kad kontaktirate s kolegama koji su u drugim državama, oni doista ne vjeruju u te statističke pokazatelje. Naime, vi tu nemate tamne brojke kad su u pitanju ubojstva. Znači, to su događaji koji se prijavljuju, koji mi obrađujemo, procesuiramo i u situacijama i kad pronađemo počinitelja u suradnji sa državnim odvjetništvom, dalje provodi, preuzima se progon. Mm-hmm. Tako da sama konstatacija je, na 790.000 stanovnika po zadnjem popisu mi imamo evidentirana dva kaznena djela ubojstva. Evo, imamo i ovdje slajd što možemo pokazuje. Mm-hmm. Ako se maknemo sa ovog primjera, kako stojimo po ostalim stvarima u usporedbi sa europskim gradovima? Pa isto drugim mi vrstama ovoga prekršaja kaznenih djela. I po broju kaznenih djela na 100.000 stanovnika mi smo osmi, znači još za jedno mjesto smo ove godine pali u odnosu na druge policijske uprave županije. S tim da moram naglasiti da ne možemo reći da je u tim županijama stanje sigurnosti narušeno. Naime, imate možda policijsku upravu Istarsku koja tijekom ljetnih mjeseci evidentira puno veći broj kaznenih djela u tim ljetnim mjesecima i to im onda digne tu statistiku, mm-hmm, koja, kad se pogleda puno, lošije izgleda na jednom grafikonu. Ali, ovdje imamo broj kaznenih djela na 100.000 stanovnika. Točno je, da. I onaj ko promatra može misli da je stvarno stanje sigurnosti doista narušeno. Ali vi imate možda u toj brojici više imovinskih delikata, znači krađa koje se događaju na plažama i gdje su u biti oštećeni strani gosti. Ono što mi pokušavamo, pogotovo i za domaće i strane posjetitelje, je u biti da dignemo tu razinu sigurnosti, da se oni osjećaju sigurnije i da nam i iduće godine dođu u što većem broju. U porastu su te krađe, ako sam u pravu, bicikala, motocikala i sličnih, je li tako? Meni je još uvijek sjajna stvar da je Brezovica gradska četvrt u kojoj nema krađe bicikala, mm-hmm, zabilježenih. To je dobra priča. Šalim se. Ali htio sam možda ipak istaknuti da smo imali taj jedan zabilježeni problem ili uočili problem
drskih krađa na javnim površinama grada Zagreba, džepnih krađa u javnom prijevozu. I ono što me posebno žalosti, rekao bih, s obzirom da je Zagreb ipak ima negdje nešto više od 17% starijih sugrađana, da imamo i velik broj kaznenih djela prevara naspram starijih sugrađana. Svi ti elementi su neki elementi na kojima i gradska uprava, ne čekajući ove brojne aktivnosti policije na tom području, također može poduzeti puno toga. Počevši od ciljanih kampanja, neposredne komunikacije, tribina, edukacije, kako bi se taj broj krađa smanjio. Ono što je dobro, evo i kolega Tišma je bio na sjednici Vijeća za prevenciju grada Zagreba, kada je donijeta jedna odluka, i ja vjerujem da će to vrlo skoro biti i riješeno, da se napravi i jedan letak usmjeren prema našim sugrađanima o samozaštitnom djelovanju naspram sprječavanja krađa, provala u domove, stanove i slično. I to je također jedan vid partnerstva između grada i policije. Druga stvar koju svakako treba istaknuti, to je jedno snažno partnerstvo, evo, na početku djelovanja policajaca na biciklima, čija se učinkovitost upravo pokazuje naspram takvih kaznenih djela. To će isto biti veliki doprinos podizanju razine ukupne sigurnosti. To o čemu smo sada pričali upravo spada pod ove prekršaje koji su u porastu, je li tako? Pa ovo što ste vi spominjali u biti u zoni kažnjivih kaznenih djela. Naime, mi imamo situaciju da u pojedinoj gradskoj četvrti, pa evo konkretno i u samom centru grada, vi imate iznimno veliku migraciju građana. Znači, procjene ZET-a su da vam u tijeku dana 150.000 prođe preko ovoga glavnog zagrebačkog trga. Kad usporedite broj džepnih krađa koje su u porastu za 60%, a kad ih na dnevnoj bazi promatramo, analiziramo, to su vam u prosjeku od na godišnjoj razini 1,5 do 2, znači 2 džepne krađe na ukupno broj stanovnika koji prolazi. Znači, radi se, evo, kad konkretno govorimo o kaznenim djelima koje je jako teško otkriti, znači, i za koje morate imati specijalizirani službenik. S druge strane, imate i kaznena djela krađa gdje je prigodno počinitelj, znači, otuđi ili mobitel, sami ste spomenuli i bicikla, je doista ima puno, jako velik broj tijekom godine. Mi apeliramo na sve građane da ugrade dodatnu zaštitu, znači da ih zaštite, da ih ne ostavljaju u stubištima zgrada, jer građani imaju bicikle koji su skupocijeni i to počinitelji kad dođu u situaciju da mogu iskoristiti, oni otuđe i takvu stvar. U odnosu na broj stanovnika i na sve ono što sam sad ove kriterije napomenuo, smatram da to nije veliki broj. Ali opet, statistika je jedno, imate građanina koji je postao žrtva i on će uvijek reći da je to najveći problem njemu. Bez obzira na statistiku, da. Pomažu li ove video kamere nadzorne koje su postavljene sad na jako puno lokacija u gradu? Ma, sad ste baš dobro detektirali priču razvoja tog partnerstva, rekao bi. Možda baš na tom tragu i džepnih krađa u javnom prijevozu. Želim vam podsjetiti da smo nedavno i imali okrugli stol na temu sigurnosti i vozača i građana u javnom prijevozu. Jedan od zaključaka je i bio da se dalje nastavi sa razvojem, odnosno instaliranjem video nadzora u tramvaje, u autobuse, ali i onda uvezivanja svih tih kamera u onaj naš jedinstveni gradski centar za video nadzor javnih površina, zaštite od grafita i očuvanje javnog reda i mira. Naravno da video nadzor pomaže ja bih prije svega rekao u razrješenju određenih prekršajnih i kaznenih djela, ali on je i snažna komponenta u prevenciji kriminaliteta. Ali tu uvijek, to želim istaknuti, treba voditi računa i u onom drugom segmentu zaštite privatnosti. Dakle, evo, očekujemo i da se osnuje i Vijeće za građansku kontrolu video nadzora. Kako ne bi bilo zlouporabe. Upravo poglavito sa pozicije osoba koji operativno kao operateri rade sa tim snimkama. Kako nam je stanje sigurnosti u prometu? Nedavno smo imali jednu dosta kaotičnu situaciju sa puno, nažalost, smrtnih nesreća. Prometne nesreće su nama za nekih 4% u padu na godišnjoj razini.
broj poginulih od 20 stradalih. Evo imamo slajd koji to pokazuje. Tako je da na, na području grada Zagreba, na području Zagrebačke županije nam je nešto veći. Znači sve ukupno je 44 poginuli za ono područje za koje smo mi nadležni. Znači Zagrebačka policija pokrija i grad Zagreb i Zagrebačku županiju. Ono što smo uspjeli napraviti, naime po ciljevima koji su postavljeni na nacionalnoj razini, znači da do 2020. mi uspijemo dovesti brojku smrtno stradalih do broja 40, znači i 4 smrtno stradale. Referentna točka je bila 2010. godina gdje smo imali 88 smrtno stradali na području čitave države. Mi smo u biti sad taj cilj na području grada Zagreba već postigli. Ali opet govorim, i kad imate jednog smrtno stradalog, teško je opisati bol i tugu u obitelji. Mm-hmm. I zadnji događaj koji su bili, koji su u tijeku, nama se u svakoj osmoj prometnoj nesreći alkohol pojavljuje kao glavni krivac, brzina također. I tu ćemo u sve one aktivnosti koje mi usmjeravamo baš policijske službenike ići na, na te prekršaje koji su najproblematični. Mm-hmm. Imate jedan apsurd da mi najavimo akciju početkom tjedna, akciju alkohola i brzine, i onda imate 230 vozača koje ih zateknete u prekršaj. Mm-hmm. Evo, kolega Radnić je na kraju priloga istaknuo još jedan problem, a to je rast prostitucije ovdje u Zagrebu. 124 kaznena djela iz tog područja tijekom prošle godine. Što to znači? Možemo li povući paralelu s Grčkom u kojoj je također porast prostitucije zbog krize, na primjer, i recesije? Je li to i ovdje slučaj? Čemu je problem? Pa tu vam je teško se uspoređivati sa nekim drugim zemljama. Naime, samo ovaj podatak je doista točan da je više evidentirani takvih događaja. Ali to i pokazuje da aktivnost policije i ono što smo vidjeli u prilogu su usmjerene baš na počinjenje takvih kaznenih djela, gdje vi zahvatite tijekom nekoliko kriminalističkih istraživanja lanac osoba koje se bave takvim kažnjivim radnjama. I onda vam to u jednoj godini poveća statistiku, kao što ste i rekli, za neki više od 2300%. Jel? Mm-hmm. Znači, to su oni pokazatelji gdje mi ulazimo i znači, specijalizirano se naši službenici organiziranog kriminaliteta bave s tom problematikom i zato nam se i evidentiraju toliki broj takvih ponašanja. Može vam se dogoditi da u 2016. nemate, znači da ne zahvatimo takav lanac i onda vam tu statistika drastično u jednoj godini se smanji. Mm-hmm. Radi li se o racijama? Koliko često se one provode? Pa to su vam većinom, ako imate pojedinačno i preko oglasnika ili individu, onda tu ne možete ići u klasičnu raciju gdje vi možete doći sa doslovno puno ljudi. Jel? Znači, to su ipak ona kaznena djela gdje koristite i posebne dokazne radnje, gdje vi morate uložiti puno više vremena. Normalno, kasnije kad to dođe do realizacije, onda vam se u biti i doslovno statistički pokaže puno veći broj takvih kaznenih djela. Mm-hmm. Sve u svemu, dotaknuli smo se svega i svačega, no možemo reći da smo sigurni. Možemo reći da smo sigurni, ali možemo reći da još možemo puno toga napraviti kako bismo bili još sigurni. Na primjer što? Pa na primjer, mislim da recimo i same korporacije mogu također bitno doprinijeti podizanju sigurnosti. Sa zadovoljstvom mogu reći da recimo Zagrebački holding uskoro kreće sa jednom kampanjom smanjenja krađa recimo papira i spremnika za papire, gdje se također radi velika šteta, zapravo cijele takve aktivnosti provode organizirane skupine. S druge strane, mislim da recimo Hrvatske pošte mogu puno napraviti u podizanju sigurnosti poštanskih ureda koje vrlo često posjećuju naši sugrađani kako bi bili još sigurni. Vidjeli ste i sami i u izvješću da upravo prošle godine imali smo 20 razbojništva u poštanskim uredima i tako dalje i tako dalje. Dakle, imamo ogroman prostor, bitno je samo volja i želje. Ja sam siguran da ćemo ući i među 50 najsigurnijih gradova Europe, ali po osobnom osjećaju sigurnosti građana. Mm-hmm. Gospodine Tišma, Policijska uprava Zagrebačka također provodi različite projekte kojima želi povećati sigurnost, na primjer e-policija, biciklisti, policajci i tako. Recite nam nešto o tome. Pa evo, u samim tim projektima koje smo i prezentirali, a koji su obilježili prošlu godinu, je početak pilot projekta policijske biciklističke ophodnje. Mm-hmm. To smo i na Vijeću za prevenciju grada Zagreba i inicirali, jednoglasno prihvatili.
Grad Zagreb je kao partner pristao u cijelom projektu. Mi već dobivamo povratne rezultate i ono što je gospodin Ostojić napomenuo je policajci su puno mobilniji po pitanju pojedine vrste kaznenih djela. Imali smo situacije na području Novog Zagreba gdje su već uhvatili počinitelja razbojništva. Znači, to su sve one stvari za koje smo i mi u pilot projektu predvidjeli, znači u projektnoj dokumentaciji i analizi da ćemo dobiti poboljšanja. Također, projekt e-policija je projekt gdje i građani anonimno mogu putem aplikacije koje prethodno kad skinu na svoje mobilne pametne telefone. Imamo preko 2500 takvih prijava. Evo, ja ovim putem apeliram znači, na sve građane da prijave događaj, bilo da se radi o prekršaju ili kaznenom dijelu. Imamo čak i onih situacija koje nisu u nadležnosti policije, ali mi prosvjedimo gradskim uredima i primjećujemo da tu ima pomaka i da se općenito sustav u takvim situacijama pokrene i da se takvi problemi rješavaju. Mm-hmm. A ovo što je gospodin Ostojić napomenuo, i ti komunalni problemi su ti koji utječu na subjektivni osjećaj sigurnosti građana. Znači, vi kad imate ispred svoje stambene zgrade situaciju da vam neko 2-3 puta otuđi i papir i okrene taj kontejner i ostavi ga, znači već narušava subjektivni osjećaj sigurnosti. I onda vam se tu nadovezuju druge priče, znači od prekršaja, pijančevanja i dalje, koje moramo u startu reagirati i normalno procesuirati takve događaje. Sa svemu možemo reći da smo zadovoljni, iako uvijek može i bolje, a vjerujemo da će i biti. Hvala vam puno na sudjelovanju u emisiji. Hvala vam. Poštovani gledatelji, mi se vidimo ponovno nakon kratkog predaha. I u novoj sezoni gledajte Bujicu. Jedini politički show u Hrvatskoj na koji nije stala crvena čizma. 3 puta tjedno na programu naše televizije. Školska liga, emisija koja se bavi emitiranjem školskog sporta, dječjim stvaralaštvom, prezentacijom škola, klubova, udruga, edukativnih materijala i niz zanimljivih priloga iz svijeta sporta, kulture i zabave. Gledajte u emisiji Školska liga na Z1 televiziji. Prirodnu medicinu, kao i sve njezine tajne, otkriva doktor naturopatije Nenad Roso svakoga petka u 22:30 na Z1 televiziji. Naturopatija, nova emisija Z1 televizije. Budite uz nas. Proizvodnja hrane, poljoprivreda, voćarstvo, vinogradarstvo, vrtlarstvo, ekološka proizvodnja, tradicijski običaji i manifestacije. Svake nedjelje od 20:30 na Z1 televiziji u emisiji Od polja do stola. Budite nedjeljom od 10 do podne uz program Z1 televizije i emisiju Kajdanka. Uz bend Uživo ispunjavamo vaše glazbene želje. Stoga ne propustite. Ja sam Igor, mene ne znate. Ja sam Hana, mene znate. Ja se želim ograditi od ovog aviona. Zove se Tuc Tuc. Tuc Tuc. Tuc Tuc. Sve za kralježnicu na jednom mjestu. Prvi u Hrvatskoj. Kompletni tretman kralježnice. Dijagnostika, terapija, medicinski wellness, pomagala. Mi znamo kako liječiti skoliozu. Zašto patiti od vratne kralježnice? Nadokoncept liječenja vam može pomoći. Sve za kralježnicu na jednom mjestu u novoj emisiji Nadokoncept liječenja. Svake subote od 20 sati, svake nedjelje od 7 sati, zabava i veselje, zanimljivi razgovori i nagrade, tamburaši i najbolja domaća glazba, Rubala show u programu Z1 televizije. Nazovite, pošaljite SMS, ispunite svoju glazbenu želju. Subotom od 20 i nedjeljom od 7. Rubala show. Ove subote u 10 sati s trga Bana Jelačića kreće 6. Zagrebačka biciklijada. Pogledajmo prilog.
U Metropoli se u narednih dva tjedna održavaju čak tri biciklijade, početkom lipnja pedal festi Večernjakova, dok sutra šesta zagrebačka biciklijada koju će predvoditi zlatna veslačka braća Sinković. U subotu dolazimo u 11 sati na tradicionalnu biciklijadu. Dođite i pridružite nam se u vožnji bicikla od Zagreba do Prepuštovca. Do kojeg ima 24 km laganini vožnje. Ova biciklijada nije brzinska, nije to trka, to je relaksirajuća vožnja i rekreativna. Pa su pozvani i mladi i stari, odnosno profesionalni i biciklisti amateri, da pedaliraju od Jelačić placa Branimirovom do Sesveta, Kašina i Prepuštovca, uz pratnju policije i hitne. Dođu i malena djeca i ne mreju pratiti taj ritam vožnje i zbog toga imamo na kraju kolone još prateće jedno vozilo kamion koji pokuplja takve koji ne mogu ili eventualno koji, ako se bicikl koji pokvari, ostane u defektu, da ga pokupi do pelje u Prepuštovac. U kojem je i ove godine organiziran bogat zabavni program, nagradne igre, natjecanja, od potezanja konopa, gađanja s katapulta, lov na blago itd. Biće i za najmanje klaun i žongleri i mađioničar. Bit će i ićate pića. No besplatno graha kao prijašnjih godina nema, ali ima majica i kapa. Svatko ko će voziti u Prepuštovac da dobije majicu, ali oni koji će voziti, ko dođe s djetetom da dobije majicu i kapu. Koja će pak dobro doći za zaštitu od sunca, obzirom na sutra očekuje sunčano vrijeme s temperaturama do 25 celzijevaca. Okupljenje je trgu u 10, kreće se u 11, a dolazak u Prepuštovac je predviđen oko 12.15. S nama u studiju je gospodin Josip Lipar, predsjednik Kulturno-umjetničkog društva Prepuštovac. Dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdravljam sve vaše gledatelje. Pozdravljam prije svega one koji se odlučuju da sutra dođu s nama na start naše biciklijade i da bicikliraju s nama do Prepuštovca. Dakle, okupljanje je u 10, start je u 11. Kakva će biti ruta? E, tako je, malo smo u uvodu krivo bili. Poslije se kolega ispravio. Okupljanje je oko 10 sati, iza 10 sati na trgu Bana Jelačića, istočno od Manduševca prema Kavani Frank i start je u 11 sati. Krećemo odmah u Jurišićevu, skrećemo Palmotićevu, Pavla Haca prema trgu žrtava fašizma, Zvonimirovom do Borongaja, pa Branimirovom do Brestija, Sesvetama Zagrebačkom i u Sesvetama u Bistričku prema sjeveru, prema Kašini. I u Kašini se spuštamo u Prepuštovac. Taj cijeli put morat ćemo usporavati jer ga predvode braća Sinković, što su vrsni sportaši, i naš gradonačelnik gospodin Milan Bandić, koji inače svake godine i pedalira s nama, ali i ubrzava. Ali zbog starijih naših sugrađana, koje također pozivamo, a i mlađih, morat ćemo usporavati i doći Prepuštovac 12.15 ili po jedan. Kako će se to usporavati? Ako ovi nabiju tempo? Pa ne, mi ćemo se dogovoriti. Ima prometna policija koja prati nas, koja nas obezbeđuje i koja nas osigurava našu vožnju do Prepuštovca, da nećemo dozvoliti veći tempo od 20 km na sat, a bog me i gradonačelnike, legalisti, mora slušati upute policije. Ne smije proticati policajce, oni su prvi na kolonu, a ja ću biti na prvom biciklu. Niti ja ne mrem pred policiju, znači neće moći ni ono. Prepričajte nam malo tu tradicijsku vrijednost ove biciklijade. Sve započelo prije 6 godina. Na čiju inicijativu? Tradicija biciklijade nije prije 6 godina u Prepuštovac, nego negdje daleke 1979. Jel se vi ni rodila niste? Aha. Vjerojatno da. Sigurno nisam. Ispouzdani izvor, znate da. Tad je ondašnje ugostiteljsko poduzeće Zagrebački plavi i Večernji list organizirali prvu biciklijadu, ali to je bila ogromna naspram današnjem. I bio je drugi tempo života i nije bilo toliko automobila i ljudi su više koristili bicikle i zdravije su zato živjeli. No i onda je bilo slijedom nesretnih okolnosti ratom ovim našim domovinskim u Hrvatskoj i biciklijada jedno vrijeme zamrla. Onda smo se mi odlučili na inicijativu upravo gradonačelnika
da bi se on je dobio ideju takvu. Mi smo ponudili još 2010. godine, međutim nije nam od prve vjerovalo da bi mi to mogli napraviti, jer mi smo ipak malo kulturno-umjetničko društvo, malo smo mjesto, Prepuštovec jedno od najmanjih mjesta u ne samo Sesvečkom nego i Zagrebačkom Prigorju. Ali 2011. vjerojatno nije imao drugog izbora, neke moral nama prepustiti tu organizaciju. Naravno, on je bio pokrovitelj svih ovih godina, tako i ove. I mi evo 6. godinu za redom to već održavamo. S time da smo 2014. nas pratilo baš nevrijeme i dva puta smo ju vozili. Vozili smo svaki puta jer on nije htio odustati i po kiši. Mm-hmm. To je duh. To je duh, ali u njegovom tijelu zbilja živi vjerojatno zdravi duh i to on može izdržati. Mm-hmm. Što natjecatelje očekuje na cilju? Bogat i natjecateljski i zabavni program. Što će sve biti? Najprije kad mi dođemo u Prepuštovec bude vjerojatno prvo smještaj i prigodna okrepa. Mm-hmm. U vidu bezalkoholnih kojekakvih napitaka. Sad ako će nešto neko možda zbog organizma i dehidriranosti armirati i pojačati, to je na vlastitu odgovornost. Dobro. A nakon toga imamo više manje složeno nekoliko. Nakon toga najprije idu djeca na red, pa će biti žongleri, klaunovi i mađioničari za djecu. A nakon toga, dok se djeca zabavljaju, odrasli će se prijavljivati na našem infopultu za razno razne društvene aktivnosti sportskog duha. Znači i takmičarske u kojima će moći osvojiti poneke nagrade. S obzirom da je ove godine nema, kao što je rečeno, prilogu besplatnog graha, mm-hmm. oni koji će se prijaviti i sudjelovati u tim igrama dobit će i besplatni grah i još koju nagradu. Nagrade su nam naši i mi kao organizator, a i naši imamo nekoliko sponzora koji su svojim primjerenim proizvodima budu uveličali te nagrade. Nitko neće ostati zakinut u svakom pa slučaju. Ne bi trebalo niko ostati zakinut. Imamo, tako imamo vožnju biciklom po cijelom Prepuštovcu, to je potraga za blagom i to je najvrednija nagrada. Imamo vježbanje brzine i spretnosti, sposobnosti i spretnosti na biciklu, odbojku na travi, mali nogomet, bočanje, kuglanje, biranje najboljeg i najinteresantnijeg plesnog para i najteži za žiri je izležavanje u raznim pozama po travi. To zbilja teško se odlučiti. Jako naporan posao. Da, slijedi. Koliko bude biciklista sve skupa iz godine u godinu i koliko ih očekuje? Predviđamo da će biti lijepo vrijeme, hvala Bogu, nakon dvije ove godine kad je bilo kišovito. Uh-huh. I 2013. ih je bilo 2500. Očekujemo da bi mogli sutra biti na takvom možda broju. Daj Bože da ih je i više, ali opet da ne bi bilo i pregužve, da ih bude. Da koriste ljudi, ovim putem ih pozivamo, da koriste lijepo vrijeme u prirodi. Da povedu i svoju djecu, i svoje očeve, i majke ili djedove, da cijele familije se druže u Prepuštovcu. Mm-hmm. Je li naporno? Koliko dugo traje put do Prepuštovca? Nije naporan. Uglavnom vozi se po asfaltu. Nema nekih naglih i velikih uzbrdica ili padova ili bregova. Sat i 15 laganom, relaksirajućom vožnjom, brzinom 20 km. To mm-hmm. može i najmanje izdržati, tako da nego je u Prepuštovcu. Imamo takvu nagradnu igru kada se vozi po stazama i po teljcima, po šumi, poljskim putevima gdje je potraga za blagom. To je već napornije, ali to oni sposobni mogu koji se osude tak neke napraviti da se razdvoji, a da se ne izgube u Prepuštovcu. Što za vas osobno znači ova biciklijada i zašto biste ju preporučili svakom? Biciklijada za nas, za naše malo društvo i za naše mjesto znači veliki propagandu. Mm-hmm. Za naše mjesto. Naime, naše mjesto je, kao što rekao malo prije, jedno od najstarijih mjesta, najmanjih i najstarijih i iduće godine slavi 800 godina postojene mjesta za koju priliku ćemo posebno napraviti uz biciklijadu i još koju feštu. Naše kulturno-umjetničko društvo uglavnom će biti nosioc toga cijeloga projekta, a uz to
najprirodniji način življenja. Znači da sused dojde k susedu pitat, čuj, danas mi treba to i to, ili buš mi pomoge, ili mi treba frtalj kruha, zaboravio sam kupiti u dućanu, da se to koristi, takve vrijednosti. Poticanje zajedništva. Tako je. Mm-hmm. A ovo isto očekujemo od svih Zagrepčana koje namjeravamo odvojiti barem na pol dana od kompjutera, od raznih igara. I poslati ih u prirodu. Poslati ih u Prigorje. Hvala vam puno i sretan put u subotu. Hvala vama na pozivu i pozivamo još jedan put sve naše građane koji su ikako u mogućnosti da nas posjete sutra Prepuštovcu. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo i do kraja emisije. Za kraj imamo samo jednu obavijest za vas. Dijelimo dvije ulaznice za show Prvih hrvatskih kečera sutra, dakle u subotu, u klubu Močvara u 20 sati. Znači, dijelimo dvije ulaznice i to za prvih dvoje koji nazovu. Možete nazvati našu režiju i prvih dvoje će ih osvojiti. To bi bilo to za danas. Sljedeći tjedan se vidimo ponovno. Puno vam hvala na pozornosti i ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Lijep pozdrav i doviđenja.